Gospođa akademik profesor dr. Senkan Sivan-Stunarević, gospodin dr. Kemal Pazarić, guverner Centralne banke, profesor dr. Mile Babić, gospođa Gordana Topić, dragi prijatelji, kolege studenti, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime Internacionalnog Bočkog univerziteta, u ime studentskog parlamenta Bočkog univerziteta i u svoje lično ime i zaželjeti vam dobrodošlicu na promociju knjige Abeceda uspjeha i dobrog života, tajne i vrline uspješnih, autora gospodina Kemala Balovića. Zahvaljujem kolektivu studentskog parlamenta na organizaciji ovog značajnog događaja, te odjelu za promociju i komunikaciju našeg univerziteta na podršci i pomoći u pripremi današnje promocije. Zahvaljujemo se našim gostima koji se odazvali našem pozivu, čini nam veliko zadovoljstvo što i možemo ugostiti danas u prostorijama našeg univerziteta. Želim vam da se lijepo osjećate i da uživate u našim današnjim druženjima. Sada ću zamoliti šefa odjela za promociju i komunikaciju našeg univerziteta, Kemala Balovića, dakle ne autora, nego našeg Kemala Balovića, da preuzme dani tog prezentacije. Iskoristim u priliku jer prije svega da vas pozdravim ispred Internacionalnog Bočkog univerziteta službeni. Dragi, cijenjeni, uvaženi gosti, dragi naši prijatelji, moram reći da mi je stvarno nevjerovatno iznimno zadovoljstvo što Internacionalni Bočkog univerziteta, naročito studentskom inicijativom Parlamenta Internacionalnog Bočkog univerziteta, imamo priliku i počašćeni smo da ovakvi gosti, kakve se sada nalaze pred nama, dođu i posjete naš univerzitet pored toliko mogućih institucija i predstavlja jednu knjigu koja je recept uspješnosti i recept budućnosti. Malo prije dok smo razgovarali, ona knjiga koja se razlikuje od svih drugih i onaj recept koji se razlikuje od svih drugih jeste onaj koji važi samo za nas. Znate, inače kad izađu motivacione knjige, prvo što vidimo jeste da su opće prirode, ako pričamo o menadžmentu, ako pričamo o doktorima medicine, ako pričamo o školstvu, profesorima, akademcima itd. Većina se obazire, odnosno knjige se obraćaju je li toj posebnoj struci, toj izričitoj struci, tako da se samo jedna osoba može tu naći. Knjiga Abeceda uspjeha od mog imenjaka i prezimenjaka za koje bih ja rado uzeo svu zasluge, ali nažalost ne mogu. Moram reći, je recept za svakog ko želi da se obrazuje i recept za svakog onog koji želi uspjeh po svojim nekim načelima. Dakle, uspjeh za menadžera ne znači isto što i uspjeh za pjevača itd. E to je ono što distinktuje ovu knjigu od bilo koje drugi. Ja mogu ponosno reći da nije nimalo manje drago što mogu reći da je Kemal Balihođić tu i da se osjećam kao da je to moja knjiga, da se osjećam kao da je to moj štivo. Jer zaista smo počašćeni što imamo priliku da ovo čujemo. A ja ne bih stvarno da duljim, pošto sam zamolio naše goste da eto 5 ili 10 minuta počasti naše studente. Nažalost, moram reći da mi je žao što smo ovako malom broju, znam da imamo neka predavanja itd. Međutim, ovo je prilika da naučimo, da pokupimo neke mudrosti koje su ostale nedorečene itd. Ali bih sada pozvao naše recitatore da izađu na binu i da nas obrati sa određenim citatima i jednim uvodom iz knjige, a nakon toga bih pozvao dr. Mile Babić da nam se obrati i da počasti našu publiku, naše studente, sa svojim receptom uspjeha. Hvala lijepo. Svaki čovjek ima svoj neograničeni potencijal. Upoznati sebe, vjerovati u sebe, postaviti sebi ciljeve, ovladati svojim životom. Svi bismo morali biti zaljubljeni u učenje i tu bismo želju za samousavršavanje morali zadržati dok smo živi. Za svakoga ko želi uspjeti u području koje je odabrao, neizostavan je light motiv. Vjerujte u sebe. Vjerujte u svoju misiju. Živi život sa onim što imaš, kako bi bio sretan. Prvo pogledaj svijetle tačke u svom životu, a zatim one druge. Tako ćeš biti sretniji.
Kroz komunikaciju s ljudima ti uistinu gradiš svoju ličnost na osnovu načina ponašanja prema njima, zavisi kako će mišljenje formirati o tebi, te kako će s tobom obhoditi i koliko će te poštovati. U životu bogatstvo nikada ne treba da bude cilj. Pravo bogatstvo je u srcu. Najvažnije je da čovjek teži sreći, bude voljen i da voli, da stekne svoj duševni mir i vedrinu. Nagrade se vežu za uspjeh. Velike su zato što mali broj ljudi do njih stigne. Na putu uspjeha mnogi se suočavaju sa preprekama, strahom, sumnjom, a te prepreke su više prijatelji, pomagači. Pobjede dolaze nakon brojnih borbi i bezbrojnih poraza. Svaka borba i svaki poraz izoštrava vještine i snagu, hrabrost i izdržljivost, sposobnost i samopouzdanje. Svaka prepreka je saborac koja primorava čovjeka da bude još bolji ili da se povlači. Smetnja je prilika da se ide naprijed, a ako se izbjegava, odbacuje se sopstvena budućnost. Uspješni ljudi su pred izazovom velikih snova, dok su neuspješni ljudi pred izazovom mašte i velikih zabluda. Svoju misiju duboko uklešu u svoje srce i razum, potom je prenesu u stvarnost. Eto, to je istinski duh umijeća uspjeha. Zahvaljujemo se našoj studenci Jeli. Mi nastavljamo i zamolio bih profesora doktora Mile Babić, dekan Franjevačke bogoslovije u Sarajevu i glavni urednik zbornika Jukić da nam se obrati i da nam pruži svoj recept zdravog i uspješnog života. Najprije čestitam autoru knjige Teologu Baligodiću, jer je knjigu tako koncipirao i napisao da čitatelj svuda osjeća njegovu ljubav prema životu. Izabrao je za razgovor 54 čovjeka koji ljube život i koji se raduju u životu. Radovati se životu je najpozitivnija odlika koju jedan čovjek može posjedovati. Ljubiti život, širiti život i radovati se životu spada u temeljnu odgovornost svakog ljudskog bića u današnjem svijetu. Život smo dobili kao dar. Nitko od nas nije sam sebe rodio, nije sam sebe stvorio. Život nam je darovan i naša je odgovornost da naš život uspije, da postane uspješan i dobar život. Ljudski život može uspjeti samo u vjeri, povjerenju, ljubavi i nadi. U tom se slažu ljudi različiti religija i svjetonazora, u tom se dakle slažu i vjernici i nevjernici. Budući da smo svoj život dobili džaba, badava, nezasluženo, kao dar, onda se taj život umnaža kvalitativno i kvantitativno u nesebičnom davanju drugima. Kemal Baligodić na 24. stranici knjige tvrdi: kad dajete, činite to zato što vam davanje pričinja radost, a ne zato da biste bili nagrađeni. Biti sretan u davanju, biti radostan u davanju vodi čovjeka, pojedinca i cijelo čovječanstvo punom i harmoničnom životu. Pretvara cijelo čovječanstvo u harmoničnu zajednicu. Postoji jedan hadis koji kaže da je tvoje samo ono što si drugima dao. Ta misao da se život umnaža u nesebičnom i radosnom darivanju drugima prisutna je u Matejevu evanđelju. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, tko izgubi svoj život poradi mene, dobit će ga. Tko prema tome čuva svoj život za sebe, tko je sebičan, upropastit će svoj i tuđe živote. A tko nesebično i veselo dariva život svoj, učinit će obilnik i svoj život i tuđe živote. Život se na ovoj zemlji umnaža dakle nesebičnim davanjem, a ne osvajanjem, otimanjem i pljačkom. Sve što sam do sada rekao, rekao sam s nakanom da napravim kontrast civilizacijom u kojoj mi danas živimo. Živimo u zapadnoevropskoj civilizaciji koja danas određuje cijeli svijet i to ne samo u pozitivnom, nego prvenstveno u negativnom smislu. Živimo u civilizaciji, to je danas postao svjetski proces koja ubija život, koja voli smrt, koja voli ubijanje drugih i samoubojstvo. Živimo u civilizaciji koja voli samoubojstvo. Sve su činjenice, ništa nisam izmislio. To zovemo nekrofilijom. Ta nas nekrofilija vodi u zajedničku propast, u nuklearnu, ekološku i svaku drugu katastrofu. Kako je do toga došlo? Kada pogledamo povijest europske filozofije, teologije i cijele europske kulture, onda se povjesničari slažu da je glavni pojam u Europi sve do novog vijeka bio pojam substancije,
Netko ili nešto je substancija ako ima svoj samostalni, svoj samostojni bitak. Dok je substancija bila princip mišljenja, odnos prema drugome, prema drugim substancijama, bio je nebitan, nešto sporedno, nešto bez čega se moglo. Substancija je bila samo i sebi dostatna, vrhunac takva mišljenja je substancija kao monada koja je posve zatvorena gdje nema vrata ni prozora. U novom vijeku subjekt postaje princip mišljenja. Taj se novovjekovni subjekt uspostavlja i ostvaruje svojim djelovanjem, zapravo svojom negacijom drugoga, podređivanjem i poništavanjem drugih ljudi. Sva novovjekovna osvajanja pokazuju se kao negacija drugoga. Prisjetimo se osvajanja Južne i Sjeverne Amerike i kako danas takvo osvajačko mišljenje postiže svoj vrhunac u globalnom kapitalizmu. Europljani pravim bitkom smatraju samo onaj bitak koji smo mi osvojili. Da mi osvojimo Latinsku Ameriku, to je pravi bitak. Onu zemlju koju mi osvojimo, to je pravi bitak. Samo mi osvojimo. Tako se ponašamo mi u makrosferi i u mikrosferi, kao zajednica, kao pojedinci. Europski pojedinci negiraju sve ono što dolazi od drugoga. Ne priznaju rođenje jer nisu sami sebe rodili. Ne priznaju smrt jer oni nisu autori te smrti. Najčešći oblik smrti kod mladi u zapadnoj Europi, to je statistika, i jest samoubojstvo. Tako imamo tri oblika ubijanja života. Samoubojstvo, ubijanje drugih ljudi diljem svijeta i nerađanje, ne žele dati život koji su dobili predavati drugima. Europski pojedinci ne priznaju ljubav jer ona dolazi od drugoga. Oni osvajanje žene nazivaju ljubavom. Danas smo stvarno se to zafatilo. Nije osvajanje ljubav, ljubav dolazi iz slobode drugog čovjeka. A danas u Europi niko je priznao da treba osvojiti, onda je osvojiti, onda je on pobjedio. Ta ljubav prema ubijanju života prisuta je danas u cijelom čovječanstvu. Danas cijelo čovječanstvo živi ne da bi uvećalo život, nego da bi uvećalo svoj kapital. Život služi kapitalu, kapital je važniji od života. Bogate se zemlje prvenstveno brinu za uvećanje svoga kapitala, pa i siromašni zanimaju prvenstveno u tom smislu. Tako države članice skupine G8 zajedno s Kinom snose odgovornost za 90% globalnog izvoza oružja. Izvoz je oružje jer je to rentabilno, jer to donosi najveći profit. Pritom treba reći da svake godine pola miliona ljudi pogine od ovakvog oružja. Svim misaonim i odgovornim ljudima današnjeg svijeta je jasno kako cijelo čovječanstvo mora napraviti obrat prema životu. Život je zajedničko dobro i on se umnaža davanjem. Već je Friedrich Nietzsche u svom dijelu, tako je govorio Zaratustra, rekao da je ti starije od ja. Potrebno je napraviti obrat od ja, od egoizma, prema primatu drugoga, prema primatu čovjekova ti. Danas psiholozi tvrde kako majka svom djetetu godinu i pol dana govori ti da bi dijete postalo ja. Nakon godinu i pol, treba me. Samo nas ljubav drugoga i apsolutno drugoga koga mi nazivamo Bogom može učiniti sretnim, a tu ljubav dobivamo kao nezasluženi dar. Peter Sloterdijk ističe kako par nasuprot individuumu predstavlja stvarniju veličinu. Pojedinac nije sam u majčinoj utrobi, njega omogućuje majčino ti, otvaranje novom, različitom, drugom vodi u puni život, eto o tome govori Bali Oričeva knjiga i čestitka. Da biste uspjeli u životu, morate da se potrudite da samo u dvije stvari ne napravite grešku. U izboru onoga čime ćete se baviti i u izboru partnera sa kojim ćete dijeliti svoj život, rekla je profesor dr. Jasna Bajraktarević. Svako predavanje kad mogu da razgovaram sa svojim studentima i počnem i završim riječima. Živite u prelijepoj zemlji koju jedino na ovom svijetu možete da nazovete svojom. Gdje god da odijete dalje, vi ste stranac. Imate sjajnu historiju, predivan jezik, kulturu, ponašanje. Osjećaj pripadnosti nam jedino nedostaje da krenemo dalje. Ističe profesor dr. Jasna Bajraktarević. Predstavljam iznimno zadovoljstvo da predstavim djeliti našu drugu promotorku i profesorca Gordana Topić, vokalni trener u šovu Zvijezda možeš biti ti i profesor solo pjevanja u Srednjoj muzičkoj školi Sarajevo. Molim vas jedan veliki aplauz. Želim lijepo da vas pozdravim i da vam kažem da si
da sam izuzetno, izuzetno sretna što sam došla, da vas ovdje posjetim i da podijelim sve ove radosti i sve ova moja razmišljanja o tome kako sam ja sjela i došla do ove stolice danas kao profesor srednje muzičke škole. Sad ću ja vama to ispričati. Naravno, u svemu tome mi je pomogao i profesor i ovaj, naš danasni jel, ovaj, gospodin Kemal Paljković koji je napisao u knjigu, pa je meni malo to objasnio šta sam ja radila svo ovo vrijeme. Kako sam ja došla do tog uspjeha i uopšte u ove knjige ovdje. Kako to da meni piše gospođa Gordana? Pa molite, znate kako je to divno da ste vi samo gospođe, da ste jednostavni, da niste ono akademski muzičar, pa da mar tako to. Mene predstavlja kao gospođa Gordana i ja sam kao gospođa Gordana jako sretna što sam s vama. Znate, da dobijete takvu titulu, morate da prođete puno toga. Da postanete profesor u srednjoj muzičkoj školi, morate daleko, daleko da odete do daleke Rusije, da se školujete, da bi vi bili jednostavni, odgojili djecu od 16 godina. Naime, moj uspjeh, kako ovdje kaže ova knjiga, uspjeh dobrog života i moje vrline i tajne su u tome da sam jednostavno se bavila time da ispuni svoju želju. Znači, počnete od toga da ispunite svoju želju. Kako ćete ispuniti ono što volite? Kakav će biti vaš odabir? Ja sam odabrala da budem profesorica solo pjevanja. Morala sam ići daleko, daleko. Ako želite da budete profesor solo pjevanja, morate sve pjevati. Znači, ja sam otišla u Rusiju, otpjevala Traviatu. Pa sam otišla u kafanu Bujru, da vidim kako tamo pjevaju pjevači. Pa sam onda posle toga, eto, dospjela i do tog show programa, jer sam se bavila svim stilovima. Ja sam naravno profesorno jel opere i to mi je uža specijalnost i učim djecu u srednjoj muzičkoj školi da to rade. Međutim, ako ne budete među jednostavni i ako nije ono što ste vi pričali na ti, ako nemate taj pristup sa građanima, ako nemate pristup sa ljudima, tako jednostavan, onda to nećete i moći ni realizirati. Naime, kako je meni ova knjiga pomogla? Kad sam ja okrenula ovako i pročitala samo uvodni dio, meni je već sve bilo jasnije i jasnije da sam ja ono razmišljala o tome šta želim da postanem. Pa onda to sve fino, da sada sve to uspijem, ja sada ovo vama pričam da primijenite i da je to najjednostavniji način da vi budete zadovoljni u životu. Naravno da morate nabaviti ovu knjigu jer će vam ona pomoći. Kad sam razmislila o svemu tome, išla sam na drugu onu, a to je tijelo. Radila sam svom tijelu da budem kao vokalni aparat jako jel, držeća, da vježbam i tako dalje i tako dalje. I ono treće koje kvari sve ovo, a to je znači ta emocija. Vi možete se školovati bilo gdje, ali ako vas emocije na kraju razvuku na jednu, na drugu stranu, vi ste odmah tu stali. Morate se kontrolisati u svakom momentu. Ova knjiga govori o tome. Sada, možete misliti koja je veličina ovog gospodina koji je napisao da su tu ovaj, dijelovi iz Kur'ana, da su dijelovi iz Biblije, da su tu krasni ljudi koji su ovaj, bili promotori, koji su bili ovaj, recenzenti. Možete misliti koliko bogatstvo je u ovoj knjizi. Znači, krenuti od jedne male sredine i doći do ovakve knjige, to je stvarno. A da se ja sama nađem u ovoj knjizi, ja sam stvarno počestvovana i moj uspjeh je jednostavnost. Velika, velika ljubav. Vi morate voliti svako dijete. Nema govora o mržnji, nema govora. Razlika između mene i vas je samo u godinama. Znači, ja sam starija pa sam se školovala i došla do ovoga, a vi ste mlađi. Vi mene ne možete povrijediti jer ja sam ta koja ima više godina. Ja samo moram sačekati da vi budete zreli i da razmislite šta ste vi meni rekli, a možda niste trebali reći. Iz tog razloga želim vam puno sreće, puno uspjeha u životu. Želim da pročitate ovu knjigu. Da pogledate ovdje ove životne priče i svaki ovaj stih i svaki ovaj pasos
vam daje jačinu i snagu da ova tri elementa dobro spojite i da znate da je, da je čovjek sam za sebe individual. Kao što i nema dva ista glasa, tako nema dva ista čovjeka, kako kaže gospodin Balkočić, kao otisak prsta. Zato, tako jedinstveno rođeni, sami rođeni sa nekim genima, sa nekim nasljednim osobinama, razvijate to, ja vas ljubim, ja vas volim i želim da mi se sada lijepo nasmije, da ja bi sad zapjevala, ali jedno to ću da biti. Hvala puno. Svojoj vozi sami, jedini, iako ima na hiljade, na stotine hiljada porodica u ovoj zemlji koji su doživjeli gubitak svojih voljenih. Ja vjerujem da je svako u svojoj priči jedini, po nečemu je jedinstven, bez obzira što nas je u generalnoj situaciji čitava armija. I baš zato mi moramo preuzeti kontrolu nad svojim životom. Niko to za nas ne može i ne zna uraditi, a normalno je da se u jednom trenutku i izgubimo. Ne znamo šta bismo i kako bismo. Ali kada znamo zašto se borimo, treba da se borimo. Ne trebamo odustati. Za mene je samo ono od čega smo odustali izgubljeno, rekla je magistrica Esma Pavić. Da bih najavio, jel sljedećeg promotora moram prvo uzeti zraka, moram uzeti daha i da kažem da ću najaviti osobu koja je definisala Akademiju Bosne i Hercegovine, jednu profesoricu, doktoricu, koja je svojim trudom i zalaganjem pokazala svima da se može i mora postići uspjeh na jednostavan način, ali kroz mnogo, mnogo rada i truda. Meni je zadovoljstvo da predstavim akademik profesor dr. Senka Mesihović-Dinarević, redovan profesor na Medicinskom fakultetu Sarajevo, direktorica pedijatrije Sarajevo i član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Molim vas, jedan veliki aplauz. Hvala najljepša gospodinu Juliju Balkočiću na ovako lijepim riječima. Ja želim da vas sve pozdravim i da kažem da mi je zaista veliko zadovoljstvo i čast da budem na vašem univerzitetu i da vas pozdravim kao građan Sarajeva. I sad, slušajući sve ove prethodnike, vrlo je teško izabrati šta reći i kako reći i na koji način vama u kratkim rečenicama reći koji je to uspjeh, odnosno recept za uspjeh i tajne života. Drago mi je da smo u Sarajevu koji iduće godine slavi, znači, da tako kažemo, istorijski jedan datum, je li 100 godina od Sarajevskog atentata. Zašto to govorim u istoriji? Ovo je grad jako interesantan sa 1000 aspekata. Inače, naša država Bosna i Hercegovina, kao što reče ova mlada lijepa djevojka citirajući psihologinu Bajramović, da je to jedina zemlja koja je naša, koja je mješavina istoka i zapada, koja ovdje proizvodi ljude jako posebne u svakom smislu, bilo kojoj grani, bilo je to nauka, umjetnost, spisateljstvo, sport, muzika. To su ljudi koji u prošlim stoljećima i decenijama s ovih korijena su pokazali da su sazdani od posebne, da tako kažem, materije koja opstaje u različitim situacijama. Zaista. I don't know, do you understand me on our language, but I hope that you do, you have translator. So I'm very happy that in Sarajevo you are learning basics of life in different ways, which is fantastic for our country, and we have a lot to give. Ja kao pedijatar i ljekar sam se trudila u svom životu i imala sreću da završim fakultet koji sam voljela. Imala sam sreću da radim s djecom, jer mislim da je to jedan plemenitiji vid komuniciranja sa pacijentom i jedan vid koji vam pruža mnogo toga. Od jedne, da tako kažem, kad dijete dođe bolesno teške situacije, pa do sretne situacije da pomognete djetetu u izlečenju. Moja profesija se ne odnosi samo znači na tretman djeteta, ona se odnosi i na komunikaciju sa roditeljima, isto tako i na komunikaciju sa studentima, jer ja predajem na nekoliko fakulteta.
Uvijek želim da svoje skromno znanje koje imam podijelim s vama, kao što reče profesor Katopić, jel? Na jednoj strani ste vi, na drugoj mi, a u stvari mi smo tim i ja izmjenjujem svoje iskustva, mogu da učim od vas kao i vi od mene, odnosno od svih ovih ljudi. Suština je znači da želimo da učimo, da stvaramo novo, da saznajemo, da istražujemo u medicini, da liječimo, da komuniciramo i ono što me najviše raduje to je da na mjestu gdje ja radim sam u ovom periodu zajedno sa mojim kolegama zaista uspjela da proizvedem novu mladu armiju ljekara u raznim oblastima i gastroenterologa i hepatologa i kardiologa, svih grana koje se bave zdravljem djeteta. Želim vam da dobijete znanje u našoj Bosni i Hercegovini, želim da pročitate ovu vrijednu knjigu i da čestitam još jedanput autoru koji je vrlo interesantno skupio ekipu, odnosno tim od 54 čovjeka i svaka ova priča je zaista interesantna i vrlo poučna i ja sam iz nje naučila. I jako mi se sviđa uvod, jeli prvi 34 strane gdje je mješavina istoka i zapada i mudrosti iz onog znanja s kojim se mi rađamo i na kraju jeli, lijepih riječi na zadnjim strancama koje mogu da nam poluče da mi i u godinama jeli, zrelim možemo uvijek mnogo da saznamo, uvijek mnogo da naučimo. Još jedan put hvala što ste nas saslušali i ja se zahvaljujem gospodinu Balkoviću na ovom vrijednom dijelu. Morali smo riješiti utakmicu već u prvom dijelu, ali nismo. Obratio se Čiro Blažević igračima protiv Japana. Počeli smo fizički padati, ali padaju i oni. Zato, sinovi, nastavite napadati, podignite ritam i mi ih moramo pobijediti. Ali za pobjedu moramo ginuti svi, a ne samo njih nekolicina. Potom je podigao glas. Mi smo, umjesto sa 11, igrali se samo 7 nogometaša. U svačionici saglasan Luka. Čiro ne imenuje onu četvoricu, ali momci koji su iskusni i lukavo spoznali da se otrovna žaoka ne dotiče njih, ispod oka pogledaju Štinca, Stanića, Jarnija i Šinića. Oni su najteže podnijeli omor kod kakvom do sad nisu igrali. I nisu ginuli kao što je šef želio. Okrenuo se prema Šiniću. Čekaj, sine, umiri se, nisi prisutan. Zar je moguće da si odustao? Izgubio si glavu, bez glave ne možeš. S mjesta pođi po tuš. Pokunjeni se mladić skinuo i istuširao. I onda čudesan obrat. Dok su ostali svi u sebi dumali tko će zamijeniti okrivljenog Šimića, Čiro mu se obratio. Osuši se i ponovo obuci dres. I dalje igraš, rekao je Čiro. Tu utakmicu Hrvatska je dobila. Postali su treći u svijetu. Drugi citat koji govori o pobjedi. Parafrazirao bih izjavu jednog od najpoznatijih boksira, Muhammed Alija, koji je rekao da se pobjeda obezbjeđuje daleko od očiju javnosti i tatamija. Kada trenirate mjesecima unaprijed, sami ili sa trenerom, gdje ste svakim sljedećim pretežanim kilometrom ili svakim novim ponavljanim udarcem ili treninga bliži pobjedi, a da to niko drugi ne vidi osim vas i najbližih. Samo takmičenje ili borba traju relativno kratko, ali suštinski najvažnije se već desilo. Kada na dan takmičenja znate da ste tokom priprema dali vaš maksimum, onda možete smirno i koncentrisano da stanete nasuprot svog protivnika i uzmete ono što je vaše, što vam pripada, a to je pobjeda, rekao je Adnan Hakić. Imamo još jednog počasnog gosta, meni je još zadovoljstvo, još veće zadovoljstvo stvarno da predstavim dr. Kemal Kozarić, guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine, tako da ekonomci koji se ovdje nalaze sigurno su oduševljeni, pa možemo li jedan veliki aplauz, molim vas. Evo, ako dozvolite prije svega da izrazim svoje zadovoljstvo da sam danas ovdje na Vrhu univerzitetu i poslije 3 godine, kad sam zadnji put bio, vidim veliki napredak i drago mi je da univerzitet broji preko 1000 studenata i da raste u svakom pogledu. I sigurno da među sadašnjim studentima i budućim studentima bit će sigurno uspješni pojedinac. S druge strane, želim da se zahvalim svom imenjaku Kemal Balgođiću što je našlo za shodno da moj život priči uvrsti ove uspješne ljude i stvarno mi je čast zadovoljstvo da mogu danas biti jedan promotora uz ovakav sastav gospođu akademik, gospođu
umjetnicu, jel, koju svi znamo, profesora, tako da stvarno mi je, evo, čast što sam danas s vama. Također, uvijek je lijepo biti među mladim ljudima, jer mislim da mladi ljudi su budućnost ove naše Bosne i Hercegovine i da, nažalost, jel, situacija kakva jeste u Bosni i Hercegovini ne daje puno, da tako kažem, optimizma za mlade ljude, ali baš ovakva knjiga i ovih 54 priče mogu da promijene nečiji cilj i nečiju ideju i da tako kažem, prepoznaju svoje potencijale i da krenu prema uspjehu. Uspjeh je individualan, ali je zajedničko da svi želimo uspjeh. S druge strane, vrlo je relativno šta je uspjeh. Neko doživljava uspjeh kad zaradi puno novca, misli da je uspješan. Neko kad ima uspješnu porodicu, ima djecu i tako dalje, misli da je uspješan. Neko kad ima puno prijatelja i tako dalje, misli da je uspješan. Ali, znači, svi mi imamo određene potencijale i mislimo da možemo i treba da napravimo rezultate. Zato preporučujem svima vama da bi bili uspješni. Moj savjet je, prvo ja sam, moram biti iskren, se malo otimao, nisam znao zašto sam baš mene Kemal prepoznao da budem u toj priči, jer znate, ovi koji rade u biznesu, danas ste uspješni, sutra vas promijeni, smijene i tako dalje, odmah preko noći postanete neuspješni. Znači da i taj uspjeh je relativna stvar i da je u pitanju ko vas ocjenjuje. Često može da se desi da živite u nekom jelom svijetu, da mislite da ste napravili nešto, a kasnije vidite da je to bilo pogrešno. Ali s druge strane, vrlo je važno kako se vi osjećate. Ako ste vi zadovoljni, ako vidite rezultate svog uspjeha, onda je vrijedilo, jel, ulagati u ovo nešto. S druge strane, ovo profesorica što je malo prije rekla, treba nešto željeti. Ja se slažem s tim da treba imati svako od nas svoj cilj i treba imati puno sreće. Ja u svojoj nekoj, ako je to uspješna priča, sam imao, mogao bi ispričati, jer imao u toj knjizi neki detalji, sam imao puno i sreće u poslu, ne samo znanja, ali sam i puno radio na sebi. Znači, ja također sam, jel, i magistrirao i doktorirao, izdao nedavno knjigu i tako dalje. I ne mislim da sam stao sa znanjem, svaki dan nešto novo nauči, radim također sa studentima. I svaki dan na predavanjima čujem nešto, neki komentar, uvijek nešto naučim i mislim, jel, da smo svi, što bi rekli, osuđeni na cjeloživotno učenje. Znači, uspjeh nije destinacija, uspjeh je put, a prema tom putu treba da svi krenemo i opet kažem, svi možemo naći taj svoj mali uspjeh i prepoznati ga i biti zadovoljni. Vrlo je važna vaša ta osobna, rekao bih, sreća da je možete prepoznati i da se osjećate i da imate te pozitivne energije. Evo, među nama sjedi ovdje u ovoj sali i prvakinja Bosne i Hercegovine u stonom tenisu i među 10 igrača u stonom tenisu u Europi, što je veliki uspjeh za jednu djevojku od 18 godina. I sigurno da Bosna i Hercegovina ima takvih potencijala na bezbroj, ali nažalost Bosna i Hercegovina kao država ne zna da vodi brigu na pravi način takvim potencijalima. S te strane, ohrabrujem vas da ne posustanete, da krenete prema svom cilju i da vjerujete u sebe. Znači, nemojte nikad odustati i sigurno ćete uspjeti. I evo, samo ću završiti jednom rečenicom. Ako si uspješan, steći ćeš lažne prijatelje i prave neprijatelje. Trebaš ipak uspjeti. Znači, nemojte odustati i nadam se da ću uspjeti. Hvala. Poštenje i iskrenost učinit ćete ranjivim. Nije važno. Budi iskren i pošten. Ono što si godinama stvarao u času bi moglo biti razrušeno. Nije važno. Stvaraj. Ako pomažeš ljudima, možeš loše proći. Nije važno. Pomaži. Daješ svijetu najbolje od sebe, a on će ti uzvratiti udarcima. Nije važno. Daj najbolje od sebe. Ovo je dio iz plemenitih misli majke Tereze. U ime Boga, milostivog i samilosnog. Gospodaru moj, ne dopusti da me zavara uspjeh, niti poraz baci u očaj. Podsjećaj me stalno da je neuspjeh iskušenje koje prethodi uspjehu. A ako mi ne podariš uspjeh, podari mi snagu volje da savladam poraz. Gospodaru moj, ako ja zaboravim tebe, nemoj ti zaboraviti mene. Amin.
Ovo je dio citata iz dobije snimljene kod doktora Misada Granova, čija životna priča je također u knjizi Abeceda uspjeha i dobrog života i tajne i vrline uspješnje. Prije nego što najavim samog autora da izrazi svoje mišljenje i da kaže zbog čega i koji je njegov recept za uspješnost, ja moram da predstavim našeg autora. Kemal Balihođić je rođen 20.1.1953. godine u Balihođićima kod Donjeg Vakufa. Osnovnu školu završio u Oborcima kod Donjeg Vakufa, a srednju Gazi Hosre Begu medresu u Sarajevu. Završio Fakultet političkih nauka u Sarajevu, odsjek sociologija. Od 1976. godine radio i sticao radno iskustvo u privredi, informisanju, obrazovanju, ugostiteljstvu, turističkoj oblasti, društveno-političkim i državnim organima. Posebni angažman, rad i djelovanje u oblasti informisanja, objavio preko 12.000 priloga u sredstvima informisanja izvan Bugojna, Radio Sarajevo, Radio Bosne i Hercegovine, TV Bosne i Hercegovine, Večernje novine Oslobođenje i Svijet, list Unis Sarajevo, Večernje novine Beograd, Večernji list Zagreb, Za pobjedu Skoplje. Pokrenuo i preko 15 godina bio glavni i odgovorni urednik informativnih glasila u Unis tvornici Biro mašina. Značajni rezultati postigao u oblasti kulture, bio predsjednik BZK Preporod, općinsko društvo Bugojno, pod čijim rukovodstvom su izdani godišnjak 2004, godišnjak 2005, gdje je okupljeno stotinjak autora, od toga preko 30 doktora i magistara znanosti, dvije knjige i dvije publikacije. Autor je izdavač monografije Bugojno, autor tri dokumentarna filma i jednog serijala, 14 TV dokumentarnih reportaža iz Egipta. Organizovao i realizovao veći broj projekata, čega se posebno ističu dvije umjetničke kolonije i jedna učenička kolonija, Prusac u dijelima likovnih talenata Bosne i Hercegovine. Bio je na čelu ekipe koja je 1992. godine osnovala i pokrenula rad televizije Bugojno i iste godine je priredio izdavanje dvije audiokasete. Za svoj rad dobitnik većeg broja pohvala i priznanja i znački, dobitnik srebrne značke Univerziteta Sarajevo Hasan Brkić, živi u Bugojnu, radi u Travniku. Molimo da pozdravimo našeg autora sa aplauzom. Poštovani dragi prijatelji, čini me sretnijim i radosnim što sam danas ovdje sa vama. Abeceda uspjeha i dobrog života, tajne i vrline uspješnih je pozitivan odgovor na naš cjelokupan ambijent u kojem živimo. Rad u ovom projektu me činio sretnim i zadovoljnim. Ulaženjem u suštinu i sam sam sebe više poznavao, osjećao sreću koju dijelim beskrajno s drugima. Knjiga otiše plemenitošću, iskrenim porukama, pune pozitivne energije, otkriva mnogo toga što će i vama pomoći da lakše ostvarujete svoje ciljeve i želje na putu koji se zove uspjeh i dobar život. Neizmjerno je bogata savremenim rječnikom rečeno informatičkim alatkama, umješnim upotrebama, imate podršku vjetar u leđa na putu uspjeha. Abeceda uspjeha obuhvata cjelokupan život čovjeka. U uvodnom dijelu govori o genijalnosti čovjeka koji se rađa. Svi ste vi genije. A koliko ćete tu svoju genijalnost ostvariti, zavisi od mnogo faktora. U ovom poglavlju govori se o posticanju i afirmisanju pojma uspjeha. Zatim, šta Kur'an kaže uspjehu, šta kaže Biblija, Stari i Novi Zavjet. Kako to izgleda u praksi? Sretan sam što sam sreo i upoznao sjajne ljude koji su iskazali iskrenu spremnost u otkrivanju svojih tajni kako su postali uspješni. Kroz obrađene 54 životne priče prijatelja iz Europe, Azije, Amerike i Australije, iz različitih sfera i oblasti različitog intelektualnog i obrazovnog nivoa, otkrivaju se unutarnji životni uvjeti i osjećaji čovjeka ličnosti u periodu od 1960. pa do sada. Knjiga predstavlja i svojevrsno svjedočanstvo vremena u kojem su globalni, regionalni i lokalni društveni tokovi i pojave imali snažne refleksije na životne sadržaje i kvalitet života ljudi, što budućim generacijama može biti od koristi u pravljenju životnih izbora i uspostavljanju vlastnih formula uspjeha i sreće. Svaka životna priča meni je neizmjerno draga, odabrana, svaka ima svoju jaku poruku. Razotkrivaju se sličnosti i razlike šta u uspjehu kažu istočnjački, šta zapadnjački psiholozi uspjeha. Posebno birani riječima dati su ključevi rješavanja problema mobinga, nesanice i boljih spavanja,
put sretnog života, boljeg i uspješnog učenja, pisanja, kako mijenjati sebe. Knjiga Abeceda uspjeha i dobrog života tajne i vrline uspješnih u cijelosti, figurativno rečeno obuhvata cjelokupan život, od rođenja do kraja izvršavanja misije ovozemaljskog života. To je knjiga života i mudrosti za pozitivno jačanje ličnosti, pobuđuje, pospješuje i afirmiše pozitivnu energiju u čovjeku. U svom radu osluškivao sam glas srca, glas razuma, glas tijela, glas ambijenta, osjećao i doživljavao Božji emer, a evo i nakon izlaska i u toku promocija osluškujem i glas čitaoca i čitalačke publike. Traži se i predlaže dodavanje još određenih životnih priča ljudskih veličina koji zaslužuju da kroz knjigu daju svoj doprinos, da se knjiga nađe na sajmovima i u drugim zemljama, da se prevede na turski, engleski, njemački i druge jezike. U ostvarivanju cilja koji sebi postavljate, budite čvrsto uvjereni da to možete, krenite i eto vas na putu uspjeha. U životu je najvažnije da se odlučno skoncentrišete na svoj zadatak i obavite kako treba, da osjetite unutarnje zadovoljstvo, radost i sami u tome uživate. Svako u životu ima i osjeti poraze, zastane i krene dalje u pravcu napretka i uspjeha. Vjerujte u misiju zbog koje smo došli na ovaj svijet, da budemo dobri ljudi. Volite svoj život, on je vaš. Rad je ključan u ostvarivanju uspjeha. Ovom prigodom zahvaljujem se dragim mojim prijateljima, gospodi akademiku profesor doktoru Senki Mesihović Dinarović, profesor doktoru Mili Babiću, profesor doktoru Kemalu Kozariću, profesor doktor Gordanu Topić i gospodinu Kemalu Balihođiću, mom imenjaku, promotorima Abecede uspjeha i dobrog života, tajne i valine uspješnih. Hvala domaćinu Uč univerziteta i studentskom parlamentu u pripremi, organizaciji i obezbeđivanju odličnih uvjeta za ovu promociju. Hvala vama na dolasku i želim vam sve najbolje na putu ostvarivanja uspjeha i dobrog života, da vas prati svaka sreća, dobro, zdravlje, radost i veselje. Budite uvjereni, vi ste jedinstveni, vi imate fantastične uvjete, imate fantastičan ambijent, imate fantastičnu ekipu, ovo što govori kada je pitanje tu malo prije, što je naša kolegica pročitala, a ono što govori i profesorica Pajrak Tarević. Vi imate ono što mnogi drugi nemaju. Imate potencijalni, jaki tim, imate takav ambijent koji su itekako veliki preduvjet da postanete uspješni. Vi već imate kupitak oni koji sečavaju i sami je barkotek kad vidim. Na pojedinim takmičenjima, na pojedinim naučnim tim, ostvarenjima. Dakle, vi ste tu. Ja vam ovom prilikom sa ekipom mojih dragih, uspješnih ljudskih veličina, 54 životne priče čije se naše, i evo ovdje nas sad što smo ovdje, mi je zaista drago što smo ovdje među vama. Mi je drago što sam ovdje sa mojim dragim prijateljima koji smo u tom datom trenutku prihvatili. Da budemo jedan zajednički tim. I u tom zajedničkom timu mi idemo ka onome kad pitamo što zrači pozitivnom energijom, a to je i ostvarivanje životne misije, mi smo došli na ovaj svijet da budemo uspješni, mi to želimo i vama i idemo ka uspjehu, sve najbolje. Hvala vam lijepa. Ja bih volio samo da pročitam da izdvojim nešto iz recenzije magistra Esma Palić, koju mi onako malo prije sam pročitao pa moram, osjećam potrebu ako ćete biti sa mnom još malo. A kaže, Abeceda uspjeha i dobrog života i tajne vrline uspješnih nas uvjerava da je tajna uspjeha u nama, u našem samopouzdanju, samopoštovanju i poštovanju drugih, u prihvatanju i njegovanju osjećanja, u upoznavanju sebe i otkrivanju svojih potencijala i skrivenih težnji, u dobroti i dijeljenju duhovnog i materijalnog, u prihvatanju izazova i jačanju pod udarcima života, u ustrajnosti, u ljubavi, u neprekidnom nastojanju da budemo bolji, u postupcima koji računaju na budućnost, u poštivanju vremena, zdravlja, malih, ali ne manje bitnih stvari, osmijehu koji sve učini ljepšim. Dominira utisak da je Kemal tokom pisanja ove knjige bio u snažnom zanosu da motivira, pa i više, da ubijedi čitaoca, posebno mlade ljude,
da su sreća i uspjeh uvijek tu, oko nas. Samo ih treba znati prepoznati i slijediti pravila njihovog ostvarivanja i održavanja. Pored toga, ova knjiga predstavlja i svojevrsno svjedočanstvo vremenu u kojem su globalni, lokalni, društveni tokovi i pojave imale snažne refleksije na životne sadržaje i kvalitete života ljudi, što budućim generacijama može biti od koristi u upravljanju životnih izbora i uspostavljanju formule uspjeha i sreće. Ja bih iskoristio priliku da se našim počasnim gostima zahvalim što su se odazvali našem pozivu i pozivu Internacionalnog kurča univerziteta. Ne mogu da iskažem svoje zadovoljstvo dovoljno i hvala vam mnogo na tome. Zahvaljujem se i parlamentu, studentskom parlamentu Internacionalnog kurča univerziteta jer ovo bila njihova inicijativa da motiviramo naše studente i sve one koji rade ovdje. Ja bih volio, naravno i koji su zainteresovani mogu da nabave ovu knjigu odmah ovdje, ali će moći u toku narednih perioda kod mene će biti određeni broj primjeraka, tako da mogu i kod mene naći. Još jednom zahvaljujem se svima i želim vam mnogo uspjeha i sreće u daljem životu. Hvala mnogo.